Postoje 3 stvari u životu koje moraš prihvatiti kod drugih ljudi, jer kad ih prihvatiš, tvoj život postat će puno lakši. Prvo, ako netko nešto želi, napraviti će. Ljudi provode sate i sate obsesivno analizirajući i brinući se. Što ovo znači? Poslala mi je ovo. Šta to znači? Ili, trebam li čekati 2 dana prije nego odgovorim? Ništa od toga nije bitno. Ako netko želi nešto učiniti, učiniti će. Drugo, ne možeš promijeniti ljude, ali možeš na njih utjecati, podržati, inspirirati, ne možeš ih natjerati da se promijene. Tamo gdje sam odrastao postoji stara izreka. Možeš konja dovesti do vode, ali ga ne možeš natjerati da pije. Isto vrijedi i za ljude. Treće, ti si odgovoran za svoju sreću. Ne oni, ne bilo tko drugi. Ne tvoj partner, ne tvoji roditelji, ne tvoj terapeut, ne tvoj najbolji prijatelj. Samo ti. Nitko ne dolazi da te spasi. Nitko ti neće popraviti život. Nitko ti neće ukloniti svu traumu i bol. Ti se moraš time pozabaviti.